Ponekad imam osjećaj da onima koji ne vjeruju u Boga, da onima koji samo uživaju u životu, koji samo brinu da imaju novca, da ne brinu za Božje zapovjedi i to sve, da im ide sve glatko u životu i da im ide čak bolje u životu nego nama koji se trudimo biti blizu Bogu, slušati njegovu riječ i koji se trudimo živjeti po njegovim zapovjedima. Ne znam je vam se to ikad dogodi, ali, draga braćo i sestre, to je napast. To je napast od đavla. Zašto? Zato što one tamo koji se ne brinu za njegove zapovjedi, koji samo uživaju u životu, koji ne vide neki viši smisao u stvarima, đavao kaže, lako meni za njih, ja njih već imam. A pak za nas se bori. Jer zna da pokušavamo biti daleko od njega i da pokušavamo biti blizu Bogu i da pokušavamo živjeti pravim vjerničkim životom, odnosno po Božjim zapovjedima, a to je ponekad teško i iziskuje žrtvu. Ali onaj detalj koji sam spomenuo, onaj ljubavni Božji detalj nam potvrđuje da je to đavolska napast. I da vrijedi biti uz Boga, makar ponekad bilo teže, nego biti daleko od Boga, makar ponekad bilo lakše.